Ne, nikada nisam ulazio u program, a još manje govorio, još manje odlučivao da li će neko govoriti ili nešto mijenja u programu. Ali ono što me nije mi jasno zašto se ne komuniciraju jasno stvari, a to je da već koliko puta s Pantovčaka dođe zahtjev za nekakav događaj, pomaknu se svi datumi koji su i mimo odluke bile stožera i po nekoliko puta, onda vam se recimo predsjednik ne pojavi na tom događaju. Ja ne želim jednostavno ljudi u takvim stvarima sudjelovati. Ono što me zanima, zanima me znači sastanak sa glavnim stožerom, odluka kada se ide u događaj, na osnovu toga se formiraju aktivnosti, radi se odluka ministra, na osnovu odluke ministra rade se zapovjedi i sve prolazi u odličnom redu.